Bog, draga djeco, dobrodošli na kanal Lukine pustolovine. Danas vas čeka jedna posebna i čarobna priča o Luki koji na tavanu pronalazi stari sat koji ne pokazuje vrijeme kao svi drugi satovi. Kada ga Luka pokrene, započinje neobična pustolovina koja će ga odvesti u prošlost i otkriti mu jednu zanimljivu obiteljsku tajnu. U ovoj priči naučit ćemo koliko je vrijeme dragocjeno i zašto ponekad ne trebamo uvijek žuriti. Udobno se smjestite i poslušajte priču Luka i sat koji je kasnio. Luka i sat koji je kasnio. Jednog sunčanog jutra Luka je pomagao djedu pospremati tavan. Na tavanu je bilo puno starih kutija, knjiga, igračaka i zanimljivih stvari koje nitko dugo nije dirao. Luka je volio tavan jer se tamo uvijek moglo pronaći nešto posebno. Dok je pomicao jednu staru deku, ugledao je veliki okrugli sat sa zlatnim rubom. "Djede, pogledaj ovo!" viknuo je. Djed je prišao i nasmiješio se. "Ah, taj stari sat, nisam ga vidio godinama." Luka ga je pažljivo podigao. Sat je bio težak, a kazaljke su stajale na 10 sati i 5 minuta. "Radi li još?" upitao je Luka. "Ne znam," rekao je djed, ali nekada je taj sat uvijek točno pokazivao vrijeme. Luka je okrenuo mali ključ na stražnjoj strani sata. Tik, tak, kazaljke su se odjednom pomaknule. "Radi," uzviknuo je Luka. Ali nakon nekoliko trenutaka, Luka je primijetio nešto čudno. Sat je išao presporo. 1 minuta trajala je puno duže nego što bi trebala. "Djede, ovaj sat kasni." Djed se nasmiješio. "Možda je samo star." Luka je uzeo sat i odnio ga u svoju sobu. Stavio ga je na policu i promatrao. Tik, tak, ali svaki otkucaj bio je sporiji nego kod običnog sata. Te večeri Luka je zaspao gledajući kazaljke kako se polako pomiču. Usred noći probudio ga je neobičan zvuk. Tik, tak, tik, tak. Zvuk je bio glasniji nego prije. Luka je otvorio oči. Sat na polici svjetlio je blagim zlatnim sjajem. Kazaljke su se brzo okretale same od sebe. Luka je sjeo u krevet. Što se događa? Odjednom se poklopac sata otvorio, a iz njega je izašao mali vrtlog svjetlosti. Prije nego što je stigao išta reći, soba je nestala oko njega. Sve se počelo vrtjeti. Kad je ponovno otvorio oči, stajao je usred sela. Ali nešto nije bilo isto. Sve je izgledalo starije. Na ulici nije bilo automobila. Ljudi su nosili staromodnu odjeću. Konji su vukli kola. Luka je širom otvorio oči. "Pa gdje sam ja?" U tom trenutku začuo je poznati glas. "Luka!" Okrenuo se. Pred njim je stajao njegov djed, ali kao dječak. Luka je zbunjeno gledao dječaka ispred sebe. Imao je isto lice, isti osmijeh i iste znatiželjne oči kao njegov djed. "Ti si djed?" upitao je Luka. Dječak se nasmijao. "Jesam, ali još nisam djed. Ja sam Ivan." Luka je shvatio da je stigao u vrijeme kada je njegov djed bio dječak. "Ovo je nemoguće," šapnuo je. U tom trenutku začuo se poznati zvuk. Tik, tak. Stari sat pojavio se na klupi pokraj njih i opet lagano svjetlio. Luka je prišao bliže. "Mislim da me doveo ovamo." Mladi Ivan znatiželjno ga je pogledao. "Čudan sat, ali baš dobro da si došao. Danas imam važan zadatak." "Kakav?" upitao je Luka. "Trebam odnijeti kruh baki koja živi na kraju sela, ali kasnim." Luka se nasmiješio. "Pa sat koji kasni doveo me baš tebi." Njih dvojica uzeli su košaru s kruhom i potrčali kroz selo. Putem su prolazili pokraj starih kuća, bunara i konjskih kola. Sve je izgledalo kao priča iz davnih vremena. Kad su stigli do male kuće na kraju sela, baka ih je dočekala s osmijehom. "Hvala vam, dječaci, baš sam vas čekala." Ivan je odahnuo. "Stigli smo na vrijeme." Luka ga je pogledao. "Ali rekao si da kasniš." Ivan se nasmijao. "Ponekad mislimo da kasnimo, a zapravo stignemo baš kada treba." U tom trenutku sat je ponovno zasjao. Tik, tak. Kazaljke su se počele brzo vrtjeti. "Mislim da je vrijeme da se vratiš," rekao je Ivan.
Luka je malo tužno pogledao dječaka koji će jednog dana postati njegov djed. Drago mi je što sam te upoznao. I meni, rekao je Ivan. I zapamti, nemoj uvijek juriti. Neke stvari trebaju svoje vrijeme. Svjetlost je postala jača. Sve se ponovno zavrtilo. Kad je Luka otvorio oči, bio je opet u svojoj sobi. Sat je mirno stajao na polici. Tik, tak. Ovoga puta radio je potpuno točno. Ujutro je Luka otrčao do djeda. Djede, jesi li nekada kao dječak nosio kruh baki na kraj sela? Djed ga je iznenađeno pogledao. Jesam, ali to zna vrlo malo ljudi. Zatim se nasmiješio i pogledao stari sat. Vidim da si upoznao jednu staru tajnu. Luka se nasmiješio. Od toga dana više nikada nije govorio da vrijeme ide presporo, jer znao je da svaka minuta ima svoju vrijednost. Draga djeco, pouka ove priče je da vrijeme ne treba uvijek gledati samo kroz žurbu i kašnjenje. Ponekad mislimo da kasnimo ili da se nešto događa presporo, ali baš tada stvari dolaze u pravo vrijeme. Učimo i da svaka minuta ima svoju vrijednost. Važno je biti strpljiv, cijeniti trenutke koje imamo i ne juriti kroz život, jer najljepše uspomene često nastaju kada usporimo i uživamo u trenutku. Hvala vam, draga djeco, što ste poslušali još jednu Lukinu pustolovinu. Nadamo se da vam se svidjela priča Luka i sat koji je kasnio i da ste uživali u ovoj čarobnoj avanturi kroz vrijeme. Ako vam se priča svidjela, zamolite mamu ili tatu da lajkaju video i pretplate se na kanal Lukine pustolovine kako ne biste propustili nove priče i pustolovine. Vidimo se uskoro u novoj priči. Bog, djeco!